Dobar dan svima, zahvaljujem se što ste se odazvali na ovu konferenciju za medije HSS-a i kluba saborskih zastupnika HSS-a Radničke fronte. Sazvali smo vas kako bi obavijestili vas i cjelokupnu hrvatsku javnost da HSS od danas ima novog člana, samim time i klub saborskih zastupnika HSS-a Radničke fronte ima novog člana, dakle sad sve ukupno četiri. Riječ je o saborskom zastupniku i višem gradonačelniku Čakovca, gospodinu Stjepanu Kovaču, kojeg eto imam čast pozdraviti i zahvaliti se na ukazanom povjerenju. Inače, gospodina Kovača osobno znam dugi niz godina, bili smo kolege gradonačelnici u to vrijeme dva najuspješnija hrvatska grada, Samobora i Čakovca. Osobno smo surađivali, posjećivali se i siguran sam da će i naša buduća suradnja ovaj puta u okviru iste stranke, u okviru HSS-a, biti plodonosna. Time HSS dobio značajno pojačanje u trećoj izbornoj jedinici gdje i tako dobro stojimo, tako da imamo pravo nadati se dobrom rezultatu na predstojećim parlamentarnim izborima i to je u principu još jedan od razloga što smo odlučili pojačati svoje redove kako bi se što bolje, što kvalitetnije počeli i na vrijeme pripremati za predstojeće parlamentarne izbore. Da li duljim previše, gospodin Kovač će vam se isto obratiti sa nekoliko rečenica, tu je i naš glavni tajnik, gospodin Lenart. Mogu zaključno reći, ukoliko ćete imati pitanje, naravno da ćemo, da smo raspoloženi dati vam odgovore, ali mogu reći da je to HSS ima ponovno tri saborska zastupnika i da sam zadovoljan zbog toga i najavit ću usput da to i nije krajnji broj, dakle još se razgovara sa nekim kolegama, tako da je za očekivati da će u tjednima i mjesecima koji dolaze se HSS dodatno pojačati. Evo, hvala lijepa, glavni kolega. Dobar dan, pozdrav svima, evo, čast i zadovoljstvo mi je što mogu vas i pozdraviti kao član HSS-a sad. Zahvalio bih prije svega predsjedniku gospodinu Beljaku, ali i kompletnom članstvu HSS-a koji su kroz razgovor odlučili evo da me pozovu da uđem u njihovu stranku, prije svega da ojačamo kao što smo čuli treću izbornu jedinicu gdje sam ja i dva mandata bio gradonačelnik grada Čakovca. Zahvaljujem i kao što sam rekao na ukazanom povjerenju, vjerujem da ću opravdati to povjerenje, a želja mi je evo da zajedno radimo da ojačamo Hrvatsku seljačku stranku, prije svega u trećoj izbornoj jedinici i za sad toliko, a velim, zahvaljujem na ukazane prilike što su vidjeli u meni potencijal da mogu, da možemo zajedno, da zajednički interes, obostrano zadovoljstvo učiniti nešto više da ojačamo stranku. Hvala. Prije nego otvorimo pitanja, evo čas pa odlučiti ispod. Samo. To je nagrada dobio. Na ovakvu masu nema ne vidiš, ali dobro. Eto. Hvala lijepo, koliko ima kakve pitanja, stojimo raspolaganju. Evo, ja bih pitala, da je problem s tim što je potrebno gospodina Kovača podignuta optužnica da je lažirao 15 naručaja? Što je napravio? Da je lažirao 15 naručaja. Ja, gledajte, ja predugo sam u politici da bi se osvrtao na, po meni, čisto političke obračune. Dakle, kad bude pravomoćna presuda, onda možemo razgovarati. Tim više što živimo u državi gdje je na vlasti stranka koja je pravomoćno prosuđena za kriminal, koja je dalje nesmiljena pljačka državu, tako da što god je neko napravio ili što god se stavio na teret, ne može biti niti približno onome što radi premijer i što radi stranka na vlasti već usuđen sreći 30 godina. Apsolutno, puno vjerodostojniji nego bilo koji najmanji član HDZ-a. Možda ste reći još, vidjeli smo jučer predsjednika Republike pozvao opet premijera da sjednu taj isti stol, očito ništa od toga, je to šteti da je tako njihov? Šteti, ali ja mislim da je gospodin Milanović, odnosno predsjednik Republike, u pravu i mislim da za svaki razgovor, za svaku svađu treba potrebno je dvoje. A koliko poznam gospodina Milanovića, siguran sam da je on taj koji će i dalje inicirati da ta suradnja bude na nekakvoj normalnoj razini, koliko to može biti. Tako da uvjeren sam da
je Plenković taj koji odbija suradnju i koji misli da je popio svu pamet ovog svijeta. Iako se neki počini da je to Milanović, ali poznajući oba dvojicu, to je Plenković. On je krivac. Gospodine Kovač, hoćete li se sad možda malo više angažirati u radu Sabora? Pa da, definitivno, nakon onog događaja koji je bio, ja sam razmišljao da se maknem, povučem iz politike. Nakon što odradim ovaj mandat, moram reći da optužnica protiv mene još nije potvrđena. Neke stvari koje smo mi, moj odvjetnik, se žalili na neke stvari, su prihvaćene, tako da sad to traje. Procedura će trajati, pitanje kad će to biti. Ostalo o tome ne bih komentirao, naravno da ću se više sat aktivirati, s obzirom da sam ja, da ne budem na teret, da tako velimo, SDP-u u dogovoru s predsjednikom Peđa Grbinom, ja sam se maknuo iz te aktivne politike na stranu, jer uvijek kad je HDZ nešto uradio, a hvala Bogu radi svakodnevno, vidimo kriminalne radnje i to štetne za Hrvatsku. Ja sam se, velim, maknuo jer su uvijek to njemu predbacivali. Smatram da ću ovo riješiti pozitivno, ali, velim, o tome ćemo razgovarati kad dođe do toga. Ali definitivno ću se više sad aktivirati i u radu Sabora i u radu, evo, kluba HSS-a, ali isto tako i na terenu u trećoj izbornoj jedinici. Hvala.